Stožera civilne zaštite Istarske županije. Danas su s nama načelnik stožera gospodin Dino Kozlevac i ravnateljica opće bolnice Pula doktorica Irena Hrstić. Dobar dan, ja sam Aleksandar Stojanović, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo. Evo unatrag 48 sati, mi smo jučer priopćili da od 57 uzoraka koji su tijekom jučerašnjeg dana stigle rezultati, imali smo jučer dvije pozitivne osobe. Kod te dvije pozitivne osobe radilo se o osobama koje su bile u samoizolaciji, odnosno osobe koje su bile u bliskom kontaktu sa pozitivnom osobom. Tijekom jučerašnjeg večera i jutra dobili smo rezultate o 61 uzorku koji je jučer obrađen. Od tog 61, odnosno 62 uzorka, pardon, bio još jedan više, 62 uzorka je bilo. Jedan uzorak je pozitivan, imamo još jednu pozitivnu osobu, radi se o osobi koja je također bila u samoizolaciji, odnosno već u ovom trenutku je u općoj bolnici Pula, odnosno osobi koja je boravila i radila u Italiji, radila u bliskom kontaktu sa oboljelim osobama, tako da to nije bilo, da tako kažem, iznenađenje za nas. Ukupno imamo tijekom današnjeg dana jednu izlječenu osobu i ukupan broj izlječenih osoba u ovom trenutku je 47 izlječenih osoba. Ono što smo prijašnjih dana govorili da kod nas u Istarskoj županiji osobe, odnosno možemo imati pozitivitet osoba i dokazivati osobe u sljedećem razdoblju iz onog dijela, odnosno segmenta ljudi koji se nalaze u samoizolacijama, odnosno bili su u bliskim kontaktima, ali sve su to slučajevi koji su epidemiološki obrađeni, odnosno oni su epidemiološki kontrolirani slučajevi. Tako da u ovom trenutku ti slučajevi, neću reći da su prihvatljivi, ali ne predstavljaju rizik za opću populaciju zato što su svi ti slučajevi, da tako kažem, kontrolirani. Jasno, u ovom dijelu je bitno da kod svega toga i osobe koje su samoizolaciji su odgovorni, ponašaju se na odgovoran način, odnosno poštuju sve mjere samoizolacije. Po svim ovim rezultatima koji mi imamo sada, i vidi se da većina, zapravo ogromna većina i postotak naših građana i poštuje mjere samoizolacije, što je rezultati svih ovih stvari koje imamo u ovom trenutku u našoj županiji, tako da ja im na svemu tome i zahvaljujem svima i građanima koji poštuju sve mjere koje su zadane u ovom trenutku. Iako smo zadnja dva dana imali sve skupa tri novo oboljele osobe, to nije bitno promijenilo onu našu epidemiološku statistiku, znači prosječno godište naših oboljelih, odnosno pozitivnih osoba je oko 50 godina. I dalje prevladava muški spol, malo manje nego na početku epidemije gdje smo više imali da je muški spol prevladavao, to je sad negdje 57% su muškog spola osobe koje su COVID pozitivne osobe, a 42% su žene. I dalje to radno aktivno stanovništvo, odnosno u onim dobnim skupinama radno aktivnog stanovništva, da su većinom pozitivnih osoba, i a teritorijalno odnosi se i većinom i dalje na sjeverozapadnu, odnosno zapadnu obalu Istre, kao većina osoba koji doze više od 60% COVID pozitivnih osoba su sa tog našeg područja. Toliko od mene, ja bih dao riječ doktorici Hrstić oko stanja u općoj bolnici Pula. Evo, hvala lijepo. Krenut ću od kliničkog stanja naših oboljelih, odnosno pacijenata koji su u općoj bolnici Pula. Oni su po tim vitalnim funkcijama svi stabilni, uključivo troje pacijenata koje smo preuzeli iz KBC Rijeka nakon respiratora. Još uvijek su u bolnici u kliničkom poboljšanju. Ovi ostali koji su u bolnici, koji su sa blagim ili gotovo bez simptoma, su, znači, klinički dobro, psihički, i ono što čitate u medijima da svi pacijenti kažu da im najteže bude psihološki izdržati boravak u bolnici, rekla bih sumarno da ipak je to na stani pozitiviteta, znači pozitivnog duha, iako postoje oscilacije dobre i loše volje, i mislim da je to potpuno prihvatljivo u odnosu na cijeli i prolongirani boravak u samoj bolnici. Po pitanju zdravstvenih radnika, i dalje smo na nuli po oboljelim zdravstvenim radnicima, nemamo trenutno niti nikoga u samoizolaciji zbog potencijalnog kontakta sa COVID-om. I ono što veseli, a dr. Stojanović je već rekao, povećanju broja izliječenih, pa bi
bilo dobro naglasiti da u ovom broju, znači da smo mi od aktivnih slučajeva 58% ljudi je negativizirano, odnosno izliječeno i otpušteno iz bolnice. Ja imam uvijek potrebu se zahvaliti osim građanima i našim pacijentima koji stvarno usprkos nedoumicama, dilemama, pitanjima koje im prolaze kroz glavu, vrlo strpljivo i suradljivo slušaju zdravstvene radnike, a i svim zdravstvenim radnicima koji uspješno izdržavaju ovoj, rekli bismo, zdravstvenoj ugrozi koju imamo u Istarskoj županiji koju relativno dobro kontroliramo. Evo, hvala, dostupna za pitanja. Zahvaljujem ravnateljici, možete samo prije nego što dam riječ načelniku stožera, prijašnjih dana je bilo, ali informacija, evo jutros, znači svi uzorci koji su jučer tijekom dana uzeti sa drive-ina, odnosno uzorci koji su došli sa odjela za infektologiju opće bolnice Pula, u 8 sati u Zavod za javno zdravstvo su u fazi obrade, u laboratoriju molekularne dijagnostike Zavoda za javno zdravstvo, znači po svim onim najavama koje smo imali, znači od danas počinje analitika, odnosno ispitivanje uzoraka u Zavodu za javno zdravstvo ovdje kod nas u Puli. Evo, dao bi riječ načelniku stožera. Hvala lijepa. Poštovani, prvo zahvala svim građankama i građanima na provođenju i disciplini provođenju mjera. Zahvala svim djelatnicima iz sustava zdravstva i svim djelatnicima i aktivistima iz sustava civilne zaštite na doprinosu koji daju za borbu protiv koronavirusa, odnosno za održavanje postojećeg pozitivnog stanja. Posebna zahvala Zavodu za javno zdravstvo koji je evo ga ustrojio laboratorij, di će to biti još jedan puni doprinos i dalje, znači cijeloj aktivnosti oko borbe protiv epidemije. I normalno ističem i doktoricu Irenu Hrstić i bolnicu i njihov doprinos koji danonoćno daju kako bi se ljudi što prije izliječili, i kao što ste čuli, rezultati i postoci su ovdje. Ja se nadam da ćemo taj trend i dalje održavati, ne da se nadam, nego sam uvjeren. Ono što želim reći, da upravo jučer i danas nam daje za pravo ono što cijelo vrijeme govorimo, da se moramo još malo strpiti i biti disciplinirani svi zajedno kako bi mogli procijeniti učinak mjera na način da možemo pomišljati da moguće koje mjere možemo i popustiti. Ja tu pozivam građane da budu strpljivi, da uđemo u drugi tjedan, vidjet ćemo kakav je trend, jer je to u interesu svih nas. Što se tiče ovog vikenda, danas je petak, molim sve da budemo disciplinirani, kao što smo to bili i protekli produženi vikend i protekli period, kada je bio i praznik i Uskrs, da odradimo još i ovaj vikend na takav disciplinirani način. Najvjerojatnije će biti i opet neke mjere koje se odnose na zabranu prometa automobilima na Lungomare. Vidit ćemo kako će biti tokom dana režim na Rtu Kamenjak, odnosno pozivam na svim ostalim područjima ljudi da se ponašaju kao što se ponašali protekli vikend, ističem, vrlo disciplinirano i odgovorno. Ono što želim naglasiti, da radimo dvije aktivnosti preko ovog vikenda bez prestanka, a to je znači obrada pod navodnicima svih ustanova socijalne skrbi, to su ustanove koje brinu o ljudima starije životne dobi. Jučer je podijeljena određena oprema, još uvijek nedovoljna koliko će nam je trebati, ali svi domovi, odnosno sve ustanove su dobile određenu opremu. Oprema će sada u intervalima od 2 dana od ponedjeljka dalje dolaziti upravo za te ustanove, odnosno cijela oprema i dio opreme koji dolazi za cjelokupni sustav. Ono što želim naglasiti, imamo dosta upita ove dane za radnike koji rade u Italiji, znači zašto nisu tretirani kao prekogranični radnici koji rade tu sa Slovenijom u kontroliranim uvjetima samoizolacije. Moram reći da se na tome rješava. Nije nam, molim za razumijevanje, sve zato što ne želimo da si napravimo loš potez, lošu organizaciju na način da nas ugrozi sa ulaskom virusa iz drugog područja, konkretno iz Italije. Tako da mjere koje će biti predložene idu u tom pravcu da se maksimalno zaštitimo, a da radnici mogu svoj posao odrađivati tamo di ga rade, da ne izgube posao, jer to je isto šteta koja može nastati, pogotovo za pogranična područja gore. Tako da molim sve za strpljenje, to će ovaj vikend, ja se nadam, biti riješeno na zadovoljavajući način,
koliko to može biti. Evo, ja bih s ovime završio. Svima još jedan put hvala, pogotovo vama koji nas prenosite i prenosite nam informaciju prema našim građanima. Hvala. Evo, zahvala načelniku, izvolite. Da li možda znate koliko je sada stanovnika ispred u samoj izolaciji? Zadnji put je bila neka brojka oko 1000 i nešto. Za današnji dan vam nisam spremio, jučer je bilo 1020 i nešto mi se čini. Tako da to je taj broj, ja vam mogu spremiti ili dostaviti informaciju ako vam treba, ali broj se možda ne mijenja pred vikend značajno, da tako kažem, znači možda je razlika 10-15 osoba ako je. Znači radi se do 1050 možda u ovom trenutku osoba u samoizolaciji. Gospodine Kozlevac, prošlo je sada skoro već jedan dana, da li će biti kakvih promjena na području Bujštine i Umaga? Oće, od ponedjeljka će režim na Bujštini biti kao u cijeloj Istri. Uh-huh. Ako može samo još jedno pitanje, čuli smo da se ovih dana sastavljaju nekakvi popisi za eventualnu mobilizaciju nekih djelatnika iz Istre, ako bude potrebno u druge krajeve, pa ako nam možete reći koje službe su uključene u to? Ja tu, medicinsko osoblje ili na druge službe? Ja tu informaciju preciznu nemam, prema tome radit će se vjerojatno o unutar službi sustava. Ne znam da li doktorica Hrstić ima informaciju, evo ona će vam nadodati. Izvolite. Znači, to vam je ona informacija koja već je jedno, rekla bih, ja mislim od 25.3. stara pod navodnicima, gdje postoji uputa da se rasporedi u zdravstvenim ustanovama rade na način trećina i da jedna trećina zaposlenika treba biti na dispoziciji, u papirnatoj dispoziciji za potencijalno druge zdravstvene ustanove u slučaju da zatreba. Ono što je, znači to ne znači da netko od ponedjeljka ide, nego da se prilagođava situaciji. Kako je stanje u hrvatskim zdravstvenim ustanovama u ovom trenutku, mi do sada nismo dobili niti jedan upit i ja vjerujem da će tako i ostati. Najugroženija zdravstvena ustanova koja je bio je Klinika za infektivne bolesti Fran Mihaljević i koliko sam čula u medijima, oni su uspjeli dijelom razriješiti iz drugih zagrebačkih ustanova. To je bila ona priprema potencijalne mobilizacije za druge zdravstvene ustanove, a mi jesmo unutar vlastite ustanove napravili mobilizaciju pod navodnicima i jedan od primjera i ono što smo se u startu već bili zahvalili su naši fizioterapeuti koji u ovom trenutku ne mogu raditi svoj posao fizioterapije zbog direktnog kontakta i nepoznate epidemiologije, pa nam oni u zdravstvenom sustavu služe za kontrolu ulaza kako pacijenata, tako zaposlenika. Znači to je informacija, samo se možda sada, kako bi rekla, došla do javnosti u punom smislu te riječi. Može samo još jedno pitanje za gospodina Kozlevca. Naši građani su možda malo i s razlogom nervozni vezano uz ovo ograničenje kretanja, s obzirom da vide i sami da je izdano jako puno propusnica na razini Hrvatske i da se još uvijek dopušta ulazak iz određenih dijelova iz okruženja iz drugih država. Pozivaju se i određeni turisti koji bi mogli doći, pa ih zanima zašto se to i dalje dozvoljava. Iako turisti uđu pa imaju propisanu mjeru samoizolacije, očito se neki toga ne pridržavaju, nego se baš ponašaju turistički. Dakle, turisti ne mogu ući u Republiku Hrvatsku. Odgovorno, znači nema tog turiste koji može trenutno doći u Republiku Hrvatsku. Mogu ući državljani Republike Slovenije koji imaju na neki način određeni status u Istri. Da li je to boravište, imaju vlasnici su nekretnine, znači koji moraju dokazati to, oni mogu ući do svoje nekretnine i nakon toga su 14 dana u izolaciji. Policija to kontrolira i mogu reći vrlo uspješno. Kao što vidite, po Istri nema cirkulacije, dobili smo dojave, ljudi vide jedan auto slovenskih registracija ili njemačke, ima tu ljudi koji su iz Njemačke, naši državljani koji su ovdje sa njemačkim tablicama i oni normalno funkcioniraju kao da. Dakle, nema ulaska slobodnog u Republiku Hrvatsku ni jednog turiste do sada. Vidit ćemo što će se događati sada sa Italijom. Postoji jedna mogućnost da možda Italija izađe iz crvene zone. To ćemo vidjeti, ali uvijek će to ovisiti o nama kako ćemo mi donositi odluke. Druga stvar,
dozvoljavamo sa druge strane. Dakle, dozvole su u Republici Hrvatskoj izdate previše. Vi znate da smo mi bili protiv toga od početka, na takav način dozvola, međutim sada je u dozvolu uvedena relacija, uveden je razlog putovanja, tako da ne može više ono napišem si dozvolu i mogu otići iz Zagreba do Pule, do Dubrovnika, mora postojati točan razlog. Ono što ćemo mi dogovarati sa nacionalnim stožerom sigurno je u ovoj drugoj fazi gdje neminovno će doći do određenog opuštanja i mjera, bit će i situacija povoljna, je da vidimo kako na koji način ćemo kontrolirati dnevnu migraciju unutar Hrvatske. To će biti jako bitno, zato kao što je nacionalni stožer rekao, odluke će se donositi asimetrično, znači supsidijarno, stožeri će sami županijski, mi ćemo procijeniti koja je mjera dobra trenutno za Istru, koja nije dobra za Istru, ne stožer, nego će to znači struka reći i postoji mogućnost da neka dobra odluka za Istru neće biti dobra odluka za drugu županiju i obrnuto. Prema tome, taj modalitet ćemo morati dogovoriti sa nacionalnim stožerom. Ja očekujem na temelju onoga kako djelujemo i funkcioniramo u zadnje vrijeme da će to biti, ne vidim tu problema. Tu je najveći problem da dobro procijenimo i da si ne naudimo nakon određenog vremena. Zato smo vrlo oprezni, zato molim građane Istre još malo strpljenja. Neće to još dugo trajati, ali još uvijek nam treba situacija da relaksirana, da budemo mirni i da budemo sigurni da u našem prostoru neće biti tako lagano izvora, a sa strane će biti latentno paso. Slažem se s vama. Itekako ćemo se morati brinuti i da se pogotovo ovaj dio preko granice, jer ovo što države sada popuštaju mjere, tu se ide, to sami protumačite, mislim da to još uvijek nije dobro, oni nemaju ni blizu pod kontrolu situaciju sa virusom, to se ide iz drugih razloga, ekonomskih, kapitala, vidit ćemo kako će to sve skupa završiti, ali ono kako mi funkcioniramo u Hrvatskoj, kako funkcioniramo sad i u Istri, mislim da je to jedini pravi i ispravan način. Hvala. Postoje neke teorije, jer samo teorije za sada mogu i biti, da se ova bolest potencijalno može vratiti opet kad bude zahladilo i da će praktički biti uvijek tu negdje, rećemo iza Kantuna, pa koja su naša, odnosno vaša saznanja po tom pitanju? Pa saznanja su teoretska, kao što je kažete, u principu, pošto se radi o novom virusu, tek se treba pokazati kako će se on ponašati u okolišu, odnosno u kontaktu sa svima nama. Ako se bude ponašao kao što su ponašali i njegovi prethodnici, odnosno sam to sezonstvo virusa, normalno je zaočekivati da će se novom sezonom i zimskom sezonom vratiti. U kojem obliku će se vratiti, koliko će on biti virulentan, koliko će on u međuvremenu mutirati, koliko ćemo mi postati otporni kao populacija, odnosno koliko će nas steći određeni imunitet prema njemu, tako će biti eventualna klinička slika i poboljevanje u tom periodu. To je sad teško reći. Da li će u tom periodu sezonstva i jesensko-zimskog perioda do onda biti poznata ili u primjeni, što teško da će biti, ali može ispast da će biti primjena i određenih vrsta cijepeva već u onom trenutku, to će dati sliku što nas očekuje sljedeće zime. Znači, teško je reći u ovom trenutku, ali to sezonstvo je zaočekivati. I normalno je zaočekivati prema načinu ponašanja svih prethodnika njegovih, tako da to je zaočekivati da će se to desiti. Samo je pitanje u kojem stanju ćemo mi kao populacija koja je sad određeni broj mjeseci bila izložena reagirati u tom trenutku vjerojatno različito, ne vjerojatno, nego sigurno različito nego što smo sad reagirali u veljači ili ožujku. Izvolite. Ja vam zahvaljujem svima i vidimo se. Hvala.